Uvaženi Dragan Primorac, ministar znanosti, obrazovanja i športa. Hvala vam lijepo. Sad vidite koliko je bolje da ja mogu nastupati kao znanstvenik i sveučilišni profesor nego kao ministar. I upravo ću sad tako nastupiti. Ali, kao što ste vi rekli, zbog istine. Jer stvarno imam osjećaj da u svo dužno poštovanje barem bi trebalo neke elementarne stvari kao znanstvenik poznavati i ja ću sada dati nekoliko činjenica koje su, mislim da su iznimno važne da neke nedoumice riješimo. Prvo, apsolutno u pravu gospodin profesor doktor Andrija Hebrang, jer to je podatak najznačajnije baze podataka o znanosti, Web of Science, koja je pokazala da je broj publikacija od 2006. do 2009. godine porastao za 30%. To je drastično povećanje za sve one koji su u sustavu znanosti, gotovo nevjerojatne za jednu malu hrvatsku državu. Tu govorimo o časopisima koji su citirani u svim mogućim indeksima, tu govorimo o bazi podataka koja je standardizirana, koja vrijedi za jednog hrvatskog znanstvenika, ali jednog znanstvenika koji dolazi iz Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, to je podatak apsolutno korektan, točan. S druge strane, kolega, uvaženi profesor doktor Scienciarum Dorić, koga ja cijenim, zna da kad bi djelovani govorio javno o tome da mu neki znanstveni projekt nije prošao, da je to bila meta kritike cijele akademske zajednice. To je pitanje potpuno neovisnih recenzija. To nije pitanje javnih rasprava. Jer što bi to značilo? Da bi svako onaj koji dobije projekt trebao se javno buniti i pritiskom javnosti to činiti. To je apsolutno neprihvatljivo znanstveno akademskoj zajednici. On je bio u pravu kad je rekao da je Hrvatska pokrenula, i točno, ova vlada imala snage pokrenuti nešto iznimno bolno i nije bilo jednostavno ni meni, a to je međunarodna recenzija. I mi smo to napravili. Svaki projekt je najmanje išao na jednu međunarodnu recenziju i nije bilo jednostavno ni pravdati oko 15% manju prolaznost tih projekata. Ali uistinu bi ja molio zajedničku jednu potporu za ono što je Hrvatski sabor. Vi koji ovdje sjedite ste dali ogromnu potporu. Pa to je nakon 60 godina prvi put da sukladno, ja neću ovdje isticati Evropsku uniju, jer u mnogim segmentima meni je uzor i unutar Evropske unije, ali moje pravo govoriti i onome što je dobro i u Kanadi, Indiji i Americi, tako da se neće vezati samo za nju. A to je, budite ponosni, ide vam novi zakon o Nacionalnoj zakladi za znanost, visoko obrazovanje i tehnologijski razvitak. Dragi prijatelji, ovo je prvi put u povijesti Republike Hrvatske da je jedan tim, ja ću to reći hrvatska vlada, ali Hrvatski sabor imali snage donijeti dokument koji se nitko nije usudio zadnjih 60 godina, a da je potpuno znanstveni projekti idu izvan ministarstva na potpuno neovisno o politici tijelo, a to je Nacionalna zaklada. To je ova ekipa prvi put imala hrabrosti i taj je zakon u postupku. Znate što to znači? To znači da će možda pitanje prolaznosti znanstvenih projekata biti drastično sniženo. Ja nemam problem, ja sam blizu 1000 znanstvenih citata, a vi znate koji su u znanosti šta to znači. Ali će mnogi imati problem i onda ću tražiti vašu potporu tim mjerama koje Hrvatsku čine tako prepoznatljivom. 60 godina se čekalo da se Hrvatski dogodi ono što je jedna Njemačka napravila kroz DFG ili Amerika kroz National Science. I to upravo ovih dana je na razmatranju strane vas. I zato molim hrabrosti i to istaknute. Dakle, sva pitanja glede znanstvenih projekata koja su 60 godina bila otvorena su sada riješena donošenjem tog zakona. Isto tako, dozvolite mi reći, govorili smo o kapacitiranosti i snazi hrvatskih znanstvenika i to zbog istine moram reći. Mi smo uplatili 3,3 milijuna eura u 6. okvirnom programu i Hrvatska akademska zajednica povukla 16 u nekoliko godina, što je stavila, čitajte, tisak izvješća Brisela da smo među vodećim državama u tranziciji. Ono što nas je iznenadilo iznimno ugodno. I to ja ne želim dati nikako priznanje, ne samo ne želim isticati ovu vladu koja uistinu i premijer su dali toliku mogućnost da se neke stvari dogode koji su politički vrlo skliske. Želim svima, cijeloj akademskoj zajednici. A znate što je to? Da je u 7. okvirnom programu u samo prvoj godini hrvatski znanstvenici povukli rekordni 16 milijuna kuna. I ovdje nazočan doktor Fuchs vam može posvjedočiti, danas već 18, što je apsolutni rekord od svih država u regiji. To su napravili hrvatski znanstvenici. Po čemu mi razgovaramo danas ovdje? On je bio sam kada je javna pohvala Republici Hrvatskoj išla. Meni ne trebaju javne pohvale iz Brisela zbog onoga što znamo da je istina. To je snaga Hrvatske akademske zajednice. Ali je dobro istaknuti.
ali smo imali snage napraviti još jedan iskorak, mimo Europske unije. Pa se onda dogodilo da se u 3 godine potpisali znanstveni projekti sa NIH-om ili National Institute of Health koji je to samo napravio. To je najsnažnija američka zdravstveno-znanstvena institucija sa proračunom 39 milijardi eura, čijeg predsjednika direktno imenuje predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Oni su napravili taj ugovor sa Izraelom, Njemačkom i Hrvatskom. $1 milijun. To je povjerenje u Hrvatsku akademsku zajednicu. O Izraelu vi sve slušate. Izrael je to napravio 4 države, između njih i Hrvatska. Ovih dana se sprema Japan i ovo što je profesor Ćosić rekao, Indiju. E sad, želim zbog javnosti još jednu neizmjerno važnu činjenicu reći. Dakle, ova Vlada imala snage, pored financiranja znanstvenih projekata koji kao takvi idu i koji su porasli, prema riječima profesora doktora Scientiaruma Dražena Vikića Topića, mog državnog tajnika, 64% u prošle 4 godine, napraviti iskorak da kroz Hrvatski institut za tehnologiju, daleko prije nego što je osnovan Europski institut za tehnologiju, osigurati nova financiranja koja u ovom trenutku 2004. 2009. nose 225 milijuna kuna. Razgovarali smo o gospodarstvu. Kolega Flego nije ovdje, ali pozna BICRO, da je BICRO dignut iz mrtvih i da BICRO kao Business Innovation Center koji spaja gospodarstvo i znanost je do sada više od 90 milijuna kuna uložio i prve tvrtke koje su nastale, znanosti, gospodarstvo, funkcioniraju u Republici Hrvatskoj. I opet moram istaknuti još jedan podatak. Ova kvaliteta se ne bi dogodila, niti bi bilo šanse da prođe ovaj zakon, da ne postoje neki drugi ključni aspekti. Dakle, vrlo je jednostavno govoriti o znanosti i obrazovanju pred izbornim kampanjama, ali ja bih želio vidjeti ko je ostvario prvi dan nakon izbora ovakve stvari. Opet ističem ulogu i Vlade i Sabora. 6200 novih radnih mjesta otvoreno u sustavu vertikalu obrazovanja i znanosti. 350.000 metara kvadratnog prostora je ova Vlada izgradila u zadnjih 5 godina prostora na sveučilištu da bi mogli doći u ovu fazu danas. Zato ovaj zakon ima smisla. On prije 4 godine nije imao smisla, ni prije 5 godina. I dozvolite mi reći jedan podatak koji mene uvijek veseli. Konačno, oko ključnih pitanja postoji konsenzus politike. Nikom više ne pada na pamet dvojiti da li je potrebno obvezno srednjoškolsko obrazovanje do prve kvalifikacije. Sad je anketa preko 93%. Ali moram reći par podataka oko državne mature da čisto bude jasno. Ova brošurica koja je ovdje i koja je tiskana, ona predstavlja daleko veću snagu od one što ona sama je. Ovdje su odluke hrvatskih visokih učilišta, hrvatskih sveučilišta, odluke senata. To su najviša tijela. Dakle, ovdje ne govorimo o akademskim raspravama što netko misli. Ja ovdje poštivam odluku dekana i rektora. I doti jedno od njih je pristalo i prihvatilo državnu maturu kao kriterij upisa. Naravno, uz potrebna testiranja, ako je to pitanje stomatologije, morate imati manuelne neke druge vještine. Dakle, to više nije pitanje akademskih rasprava. To je bilo pitanje tijekom 5 godina. Pitanje vanjskeg vrednovanja, opet koji se prvi put dogodilo prije nekoliko godina zahvaljujući Nacionalnom centru i svima nama, jer da nije zakon izglasan od Hrvatskog sabora, nema te. Tu postoje 2 ključne stvari, a to su nacionalni ispiti koji rade permanentno vrednovanje vanjskog obrazovanja u školama i to su one rang liste koje su izašle i državna matura koja nakon svojih rezultata u konačnici doprinosi formiranju rang lista objektivnih gdje sve isključivo ovisi o uspjehu i znanju djeteta do tada i rezultatu državne mature. I zato je ovaj prijemni ispit. Dakle, situacija je vrlo jasna. Hrvatska ne čini nikakve eksperimente, Hrvatska vrlo jasno slijedi iskustva drugih, poštivajući svoju vlastitu tradiciju. Niti jedan od ovih projekata nije projekt koji je u bilo kojem segmentu, ja bih rekao, toliko inovativan da je riskantan, ali bez obzira na sve dogovorili smo da 2009. godine idemo eksperimentalnom državnom maturom kako bi imali vremena popraviti sve za sljedeću godinu i kako bi 32.000 srednjoškolaca sa mirom ušli u ovaj projekt koji ja opravdano mogu ovdje nazvati. Proveli smo ih dosta, i Bolonju, i HNOS, i kurikulum. Najveći projekt u povijesti hrvatskog obrazovnog sustava. Više od 450 radnih sastanaka mimo akademske zajednice. Sa njima smo se približili oko 900 sastanaka, radnih sastanaka i nacionalni konsenzus. I to je jedina istina koju treba izgovoriti na tom mjestu. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem.